danas nam je zabranjeno skakanje u Minecraftu ili umiremo. Tu je sa nama Bakar i posle 100 godina, gde si Bakarni? Veliki pozdrav sve. Ok, šta misliš, da li će da bude težak ovaj izazov, da li ćemo da uspijemo da se snađemo? Znači ja bukvalno pokušam da skačem koliko hoću, ne mogu i bolje da ne skočim jer umiremo. Pa sigurno će biti teško, ja iskreno stvarno ne znam kako će mi ovo da preživimo, ali ajde. A vi ljudi, ako verujete da ćemo da uspijemo, obavezno nosite like, obavezno nosite subscribe, hajde na ovom videu da poravamo 2000 lajkova i odmah sutra izlazi novi video. Ok, slušaj, na šta trebamo prodorimo? Trebamo da skupimo drva. Kreći da skupljamo drva zato što će nam drva biti najvažnije za kretanje, jer preko drva ćemo da pravimo stepenice, onda ćemo preko stepenica moći da se penjamo gde god da želimo. Znaš šta je samo problem? Ako mi upadnemo sad u neku rupu, a nismo napravili stepenici merdevine, doviđenja, nikad se više nećemo vidjeti jedno ako ti mene ne budeš došao da spasiš. Ja mislim da ću ja prvi da padam negdje 100%. Čekaj, evo imam 5 ovako ovukova, si skupio drva? Jesam, evo imam 6 komada. Ok, ti sad meni dao to i pogledaj sad ovo, znači idemo u crafting table i trebamo da napravimo dosta ovih stikova i onda od stikova da napravimo ovako ove merdevine. Gledaj, imamo 12 komada, znači evo ti polovina i gledaj sad, mi ne možemo da skočimo ovdje, ne možemo da se popnemo nikako, jer ako krenemo da skočimo, umrećemo. Tako da samo postavimo ovakve stepenice i lagano se penjamo gore. Tako da hoće da nam bude bukvalno način kretanja, dok ne budemo našli litru ili tako nešto, pa će nam da bude lakše. Tako da, ajde, evo tebi ovako ovo, treba i meni i tebi. Evo ti jedan pickaxe. I naš izazov kroz cijel ovaj video jeste da nađemo zapravo dijamante, tako da moramo prvo da se opremimo pa onda tek da krenemo da tražimo dijamante, tako da ništa, sad nam treba stone jer niko ne voli ove wooden pickaxe-ove, znači bukvalno niko. E, znaš što mislim da li trebalo da uradimo? Mislim da li trebalo da uradimo da pređemo tamo preko na ono ostrovo, a? Misliš da ćemo uspjeti? Pa ajde da probam, da nam to bude izazov, ok, znači krećemo, joj, ja krećem da tonem, čekaj, morat ću da ronim, ovako ću da ronim. Kako da plivam bez space-a, ne znam. Gledaj, ja sam uspio, znači moraš da roniš i kad dođemo do ovdje stavit ćemo ovako ladder, ok, popni se samo na ovaj ladder, ok, jesi, idemo ovdje, tu, idemo gore i ja već bukvalno nemam, znači bukvalno pogled, nemam više, ali ne veze, sad smo bar napravili. Evo ti ovaj moj 6. Ok, ajde, ok, super, i ništa, ajde sad da skupljamo ovaj stone jer će nam stone trebati, jer ja stvarno, ne znam za tebe, ali ja stvarno mrzim ove... Kako se zove, pa ne možeš ništa s tim. Ok, ja sam evo napravio, evo i tebi ću sada srušim, sad će ti bude dosta lakše. I polako pada mrak, to biće problem kad budemo trebali krenemo da bežimo od zombi, jer kad nas zombi napadnu, nama nema spasa, definitivno. Znaš kada ću mi da povinamo? Nikad, apsolutno, ok. Ajde, ti si to skupi, ajde vidimo što ovdje ima gore, možda ima neko sela, ako ima sela to bi bilo jako cool. Ima pčela neka, ok, dobro, nju nećemo da diramo jer ako je diramo možemo da poginemo. Ok, ajde gore, ok, dobro je. Pa ovdje nema ništa čovječe, bukvalno ništa, mislio sam da im je neko selo, tako nešto, tako da ništa, skupljamo košnica, ja mislim da ne trebamo to da srušimo, sorry, ajde srušimo, da imamo šta će se desiti. Ok, neće ništa desiti, glavo, viš, općala je sad mirna, vidio, pogled. I sad ju udarimo, i sad, mene juri, tebe ne juri, a? Mene ne juri, evo što ima iron, ili ovo iron, šta je ovo? Au, čekaj, ovo je loše, ja ne znam zašto sam udario ove općala. Ok, čekaj, moram da ih sklonimo odavde. Da, to je iron. Ok, to je iron. Uzmi iron ovo. E, iron nam treba za pickaxe, zato što treba nam da možemo posle da srušimo, ok, ima samo jedan iron. Samo jedan. Da posle možemo da srušimo, e, lova pećina, nije. Da posle možemo da srušimo dijamante, a? A što mi ne uzimamo ove merdevine što nam ostaju za nama? Pa gledaj, ti nosi i pokušaj da iskupiš što više, ali recimo to će biti za to. I sad se ti popneš gore. Ok, i sad srušimo ovo, ok, dobro. Zapravo ima smisla, ovo zapravo jako ima smisla. Ovo ti je jedna od boljih ideja, ajde popni se. Ok, to je to, ali ovdje nemamo drveće, sad moramo da se vratimo nazad i onda da skupimo drveće i onda da probamo da nađemo pećinu. A mislim da ćemo, a evo viš sad opet moramo ovako i ovako, a mislim da ćemo pećinu naći samo kad budemo prešli na ovu drugu stranu, tako da, bukvalno je tamo pećina ispred nas. Ništa, idemo da pređemo na drugu stranu i da skupimo što više drveća možemo da bi mogli napravimo što više tih stepenica jer nemamo stepenice, mi smo mrtvi, to je to, ako skočimo gotovo je. Tako da moramo da se pazimo jer server ako primeti da smo skočili, kraj. Bukvalno samo se završava igra za nas. Čekaj, udario sam te, izvinim. Ok, ajmo sad opet gore. E sad ja nemam ovdje sad stepenice, ovo više da postavim, tako da ću morati napravim novu turu. Čekaj, imaš drva, ajde baci drva, ok, ja ću sad da napravim što je više moguće ovih ladera, ok, to je to, evo imamo 9 komada i sve moramo da skupljamo za sobom, aj probaj da skupiš sve što ostane iza nas, jer pogledaj, mi smo sad ovdje potrošili već 6 komada, šta kažeš, ne možeš da se popneš, čekaj, evo ti, Evo, bacit sam ti još dve. Ja sam krenuo da skupljam, znači treba će nam sigurno jedno 20-30 drva. Jedan trenutno 12 kod sebe, kad bi ti toliko isto skupio, to je bilo perfektno i onda smo lagani i onda ne moramo da se brinemo. Čekaj, ajde da idem da uzmem još ovoga. Inače, ljudi, obavezno posjeti Bakarnov kanal, link je dole u opisu, obavezno ga subscribeujte. Krećemo da snimamo opasne videe, izaći će novi klip kod njega, već kad gledate ovaj video, samo otiđite kod njega i imat ćete da pogledati njegov video, a vi obavezno pišite u komentarima šta je to, tako da ko ode da pogleda i da vidi šta je to, dobit će srce u komentaru. Tako da eto, ja mislim da imam dovoljno da možemo da krenemo da se spuštamo dole, a? Ja imam 5. Misliš, a? Dosta će biti. Ako mislim da će nam biti dosta, evo ti još ovih logova. Ajde ovako, pogled ti ovo, znaš koliko imam sad stikova, ja mislim da više u životu nisi ovoliko stikova sad. Ajde ovako, i sad idemo da napravimo ladders i koliko nam to dođe, to nam dođe otprilike, sad ću reći, ok, maksimalno 19 po turi, mislim da oko 2 steka, mislim da svako po steka koji ima to je 64 blokova, mislim da će nam to biti sasvim dovoljno. Evo tebi izvoli, imaš 57 ovdje, ja imam 64 i ništa, ajmo dole da se spuštamo, ajmo dole ovdje, gdje je pećina, čekaj, gdje smo vidjeli da je ona, sa desne strane ovdje, jel' tako? Pa, mislim da je da, u tom pravcu, tu. Čekaj, evo je ovdje, okej, nemoj samo da bude, dobra, nije loša pećina, a pa mi nemamo osvjetljenja, brate, ja ni nemam, nemaš drva još kod sebe? Nemam, idem gore da uzmem. Ajde uzmi, ja ću da skupim onda ovako ovaj ugalj da možemo napravimo neko osvjetljenje, da imamo kolj ljudi da vidimo ovdje, jer bukvalno se ne vidi ništa, ovdje je mrkli mrak, ono. Čekaj, ajde ovako. Kupit će ovdje još drvo. To je to, ja skupljam što više uglja da imamo, jer će nam to sigurno pomoći. Ok, to je to. Sad ovdje gledam, ovdje ima voda, ovdje ima podvodna pećina. Ovo je zapravo i prednost, jer mi možemo pod vodom da se krećemo gore i dole, ne moramo da koristimo space. Dobro je da ne moramo non stop da ne koristimo. Čekaj samo da testiram, ma da, može i gore i dole da se krećemo bez space-a. I ne koristimo stalno merdevine, a problem je sad što ćemo da budemo pod vodom. Ok, jel si skupio te... Dosta će biti, treba nam samo za baklje. Samo donesi ovdje, gdje si? Svako pada i mrak, tako da je dobro što smo stigli da odemo do pećine. Ok, ja sam ovdje pored tebe. Evo, ja moram da srušim, aha. Skuplji merdevine za sobom. Ajde, baci. Znaš kako čudno izgleda, mislio sam da si skočio, onda sam se sjetio da imamo kako zove merdevine, jer da si skočio, odmah bi umrli od servera. Ok, ovak ćemo da uradimo ovo. Stavit ćemo to tu i evo ga, imamo 56 baklija, podelit ćemo na pola. Podelit ćemo na pola i sada... Nemamo hrane uopšte. Pa ništa, preživjet ćemo na rečevu nekako, ne znam, ja sam... Au, brate, ja sam se ovdje izgubio. Zombi kod mene. Čekaj da gubim. Okej, gubio sam zombi. Kako mi napraviš ovaj pickaxe od stona, nisi mi dropao? Nisam ni napravio za tebe. Pa nemam crafting table ovdje kod sebe, to je problem. Stani. Stani, i sad idem ja da odskočim pod drvo na brzinu. Znači ljudi, ovo vam pričam, znači ovo vam je taktika, znači morate timski igrati, jer ako ne igrate timski ovdje vi ste završili, znači kraj. Ok, ajde ovo ćemo da postavimo ovako tu. Dobro, i idemo da uzmem ovako da napravim crafting table. Zapravo treba će nam nekoliko drveta da imamo kod sebe, jer ko zna šta će nam trebati sve da napravimo. Dobro, ok, to je to. Možemo sad... Nisam siguran da li je ovo iron, ne vidim dobro, čekaj. Čekaj, postavi. Naš sam iron ovdje, dođi kod mene. Ok, to, fali nam još 2 komada, ima ovdje 2 komada, perfektno. Ništa, slušaj, evo ti stone, pickaxe i onda me pratiš, idemo pod vodu, brate, znači pod vodu idemo, to će da bude jako, jako zabavno. Znači, ubacimo ovo ovdje i idemo da ti napravimo ovo. Ok, evo ti, postavimo jednu baklju i to je to. Ništa, sad me prati, a sad, ako ovo uspijemo da uradimo, pa mi smo šefovi. Znači, pređemo na drugu stranu, popneš to da gore. Dobro. Idemo da istražimo prvo ovaj deo pećina, ovdje da vidimo šta ovdje ima. Znači, ovdje me zanima šta ima više nego išta. Nemoj mi kažeš samo da je ovo dead pećina. Ok, jeste, ovo je dead pećina. Znači, ovo je skroz vodena pećina, ljudi. Tako da, slušaj, sad ovdje moram da imamo i moraš da paziš na kiseonik. Ja, spuštamo se dole i pazi na kiseonik obavezno. Dobro. Prati me samo, jel me vidiš? Iza mene si. Iza tebe sam odmah. Okej. Nema ništa, ali stani. Budi samo iza. Ovako, evo vrata, uđi u vrata. Uđi unutra, to je to. Jasno. Izgura si me napolj, alo. Ne mogu da skočim. Ne mogu da dišem. Stani, ja nisam, stani, moraš da iš malo nazad. Na ovu stranu vam. Da, to. Ok, ništa, sad možemo da nastavimo dalje, da vidimo što ima još ovdje. Ništa, ajde da vidimo što ima još. Ovdje ne vidim ništa da ima pod pećinom, čovječa, znaš? Razno je. Ništa, begaj nazad, begaj nazad. Nazad idemo, aha. Nazad moramo da idemo, jer ovdje, poginut ću, ostavit ću ovdje vrata. Ostavit ću vrata ovdje, okej, to. Ja imam, oj bre. To, ja sam stigu na vreme, beži gore. Evo ja skupljam kiselnik. To, ja sam pobjegao gore. I napolje je pao mrak, a od dijamanata ne i traga. I gled ga ovaj ovdje, trijom to me pogodio. Pazi. Na kraju... Čekaj da probam da gubijem, stani da probam da gubijem. Mislim da ću moći da gubijem. Ne, imam jedno srce! Stani. Ako umremo gotovo je bukvalno, pazi, ne, zapka! Ispao završno. Ljudi. Challenge nije uspeo, šta imaš da kaži Bakarni za komentar? Ništa, mislio sam da, evo i za malo. Ja sam umro, pogodio me 2 put. Sad sam se sklonio ovdje iza kamena. Ali opet nismo skočili. Tako da, ljudi, obavezno pogledajte klip kod Bakarnog na kanalu, bit će link dole u opisu. Mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Pozdrav. Ćao.